Lijep pozdrav poštovani gledatelji na početku nove Gir Akademije. Nalazimo se u Vrbovskom kraju, idealnom za aktivan odmor jer tu je u blizini prekrasni Kamačnik, možete prošetati uz goransku ljepoticu Kupu, a što se još može vidjeti u ovom lijepom kraju saznat ćete u ovoj kući i to uskoro. Ispred nje stojimo u društvu gradonačelnika Vrbovskog gospodina Dražena Mufića kojem želimo dobar dan. Dobar dan i vama. I dobrodošlicu u novu Gir Akademiju. Gospodine Mufić, ispred nas je kuća Mance, trenutno ne djeluje baš reprezentativno, ali to će se uskoro promijeniti. O kakvoj se kući radi? Pa gledajte, radi se o jednoj staroj povijesnoj etno kući. Ona je nekada pripadala jednoj uglednoj obitelji Mance, dakle obitelji koja je bila izrazito poduzetna i koja je za to vrijeme odskakala, dakle, svojom imovnom moći u odnosu prema drugim ljudima ovoga kraja. Ta kuća je poslije 45. godine pripala gradu Vrbovskom, dakle ona je bila oduzeta obitelji Mance i mi sad trenutno koristimo jednu priliku da smo kandidirali projekat obnove kuće, dakle sa dogradnjom još tri objekta prema europskim fondovima i da ju pripremimo u neku svrhu i poboljšamo, dakle, ove uvjete života u ruralnim područjima zbog čega i koristimo ova sredstva EU fondova. Evo, kažete da je pripremite u neku svrhu, u koju točno svrhu? Gledajte, to će biti, ova kuća će biti društveni dom sa infocentrom, a također će imati još ove tri građevine, dakle jedna će biti za druženje, dakle udruga sa područja grada, jedna za kulturne sadržaje i ova ladanjska kuća koja je bila odraz, dakle, takvih obitelji bogatih iz toga vremena. Financirat će se europskim novcem? Koliko je vrijedan projekt? Projekt je vrijedan ukupno 6.100.000 kuna obnova same kuće i plus još 1.000.000 kuna oprema. Dakle, mi smo proveli ove natječaje, radovi su u tijeku, vidite, u punom jeku. Traje godinu dana, dakle, obnova ove kuće i izgradnja. Smatram da će ona jako dobro poboljšati turističku ponudu, ali isto tako i ono što je ona namijenjena, dakle, a to je korištenju slobodnog vremena za starije kategorije ljudi koji u Vrbovskom ima dosta. Ja bih vas zamolio da zaranimo malo u detalje. Dakle, kada kuća bude kompletno gotova i jedan, recimo, gost, turist, poput mene, dođe u vaš kraj, što će u njoj moći točno naći? Pa gledajte, ne razli se tu samo o pojedinačnim gostima. Dakle, radi se o tome da i naši umirovljenici s područja grada Vrbovskom imaju kontakte sa drugim udrugama. Prema tome, oni kad dođu, imaće jedan cjeloviti sadržaj uz i pojedinačne turiste, dakle, i društvenoga doma infocentra sa svim pratećim sadržajima, dakle, od održavanja kulturnih manifestacija pa do prostora za druženje koji će biti ovdje izgrađen i to će biti sigurno jedan reprezentativan objekat. Da, moći će saznati informacije o vašem kraju. Eto, uvodno najavi, spomenuo sam Kamačnik, spomenuo sam Kupu, aktivan odmor. Što se još može u turističkom smislu vidjeti i po čemu naravno, ste poznati? Naravno, to je još jedan samo dio, dakle, gdje će kuća davati praktički cjelovite turističke sadržaje, bilo da se radi o značajnom krajoliku Kamačniku, o našim ulaganjima u dolini Kupe, gdje sada izmjenom prostornog plana gradimo jedan kamp i kupalište. Prema tome, sve turističke destinacije bit će ovdje praktički prezentirane i ljudi će na jednom mjestu, dakle, moći dobiti sliku o cijelom prostoru grada Vrbovskog. Da, možda ćeš saznati čak nešto i o bogatoj povijesti ovoga kraja, pa eto, upoznajte nas svi za početak. Kakva je bila povijest Vrbovskog? Pa gledajte, mogu reći da se Vrbovsko još davnih godina, 1428. prvi puta spominje u nekakvim pisanim zapisima. Međutim, taj tijek, tijekom ove duge povijesti bilo je i uspona i padova. Dakle, evo, moram reći da sada kad smo i članica Europske unije i kad možemo koristiti brojna ova sredstva, mi ih kao jedinica lokalne samouprave i kao grad koristimo i nadamo se da će upravo ta ulaganja u infrastrukturu, u objekte Vrbovsko učiniti, dakle, poželjnijim za život, a isto tako za dolazak i novih naših stanovnika za koje također smo pripremili brojne mjere. Koliko je sad turista do sada, do ove godine? Jeste li zadovoljni? Koliko je Vrbovsko prepoznato među turistima? Pa gledajte, mi imamo nekoliko značajnih manifestacija, od njih je najznačajnija Bučijada. Mi smo ove godine pripremali u ovim mjerama, dakle, korona krize i moram reći da mladi ljudi su masovno, dakle, došli u Vrbovsko. Mi je nismo tradicionalno
organizirali u dvorani kako je bila proteklih godina, nego na dvije lokacije. Jedna lokacija je bila gradska tržnica i druga Kamačnik. Dakle, ljudi su u velikom broju dolazili i posebno se izmijenila ta struktura. Dakle, prije je to bila praktički manifestacija starih generacija, ovaj puta su došli mladi ljudi sa svojom djecom, što dakle na neki način osigurava nama kontinuitet dolazaka i bavljenja turizmom u Vrbovsku. Odlično. A znači od idućeg ljeta ili jeseni novi turistički adut, ne samo turistički, ili tako? Pa recimo da će to biti ovako jedan lijepi kompleks i kao društveni dom i kao infocentar sa svim popratnim zgradama koje će se ovdje napraviti, dakle na korist stanovništva. Odlično. Hvala vam puno na razgovoru. Hvala i vama. Eto, poštovani gledatelji, toliko u ovoj Džir Akademiji. Lijep i srdačan pozdrav.